Poduzetnici, odnosno vlasnici obrta, od sad moraju prikupiti samo poslovni plan, skupnu izjavu i godišnje financijsko izvješće. Ukinuti su nameti, skupna izjava se ne mora ovjeriti kod bilježnika. Trajanje projekta produljeno je sa 6 mjeseci na godinu dana. Dodatno smo uveli to da su prihvatljivi troškovi od datuma zaprimanja vašeg zahtjeva, a ne kao što je prije bilo od datuma potpisa ugovora. I ono što je isto tako važno, da svi zahtjevi mogu biti zaprimljeni tek od 31. ožujka u 8 ujutro. Na taj način izbjegavamo situaciju da zahtjevi budu odbijeni. Jer poslovni subjekti tog datuma predaju i godišnje financijsko izvješće. Još imate vremena prijaviti se. Smanjili smo dodatno prag za poduzetnike početnike koji prijašnje godine su trebali dobiti 20.000 kuna su mogli dobiti. Ove godine smo to dodatno smanjili na 10.000 kuna. Odnosno u toj kategoriji mikropoduzetnik i obrtnik smo povećali iznose sa 250 do maksimalnih 300.000 kuna. Više informacija o ovogodišnjim natječajima ministarstva možete dobiti svakim danom od 8 do 16 u Istarskoj razvojnoj agenciji u Mletačkoj ulici u Puli ili na internetskoj stranici www.ida.hr, ali i na internetskim stranicama Ministarstva poduzetništva i obrta. Ja bih htio sve pozvati poduzetnike da se prijave na natječaj Istarske županije, Istarskih gradova, gdje imamo dobre mjere za poticanje poduzetništva i naravno nek se prijave na natječaj Ministarstva poduzetništva i obrta. Natječaji su raspisani za županiju i gradove, dok se natječaj Ministarstva obrta raspisuje u ožujku. IDA s Istarskom županijom provodi dvije mjere. Kreditiranje malih i srednjih tvrtki uz jamstvo do 75% i kamate od 2 do 6%. Ovog tjedna kreću s edukacijom poduzetnika za fondove EU.